Python programiranje, grananje zadatak. Napisati program koji se za uneti redni broj mjeseca ispisuje broj dana u tom mjesecu. Smatrati da godina nije prestupna i smatrat ćemo znači da je unet ispravno mjesec od 1 do 12 broj. Potrebno da unesemo redni broj mjeseca i da ispišemo koliko taj mjesec ima dana. Prvo ćemo znači uneti redni broj mjeseca, neka bude promjenjiva m. I sada ćemo provjeravati znači da li taj mjesec ima 28, 30 ili 31 dan. Hajde da krenemo prvo 31. Ako je mjesec, znači koji mjesec ima 31 dan, ako je prvi mjesec, ili ako je mjesec treći, ili ako je mjesec peti, ili ako je sedmi, ili ako je osmi, ili ako je 10. ili ako je 12. mjesec, da smo zaboravili, onda je broj dana 31. Dalje, ako je mjesec četvrti, ili je mjesec četvrti, ili je mjesec šesti, ili je mjesec deveti, ili 11. Onda je broj dana 30 i ostaje nam još februar. Ako je februar, broj dana je 28, pošto u zadatku piše da smatrati da godina nije prestupna. I ostaje nam da oštampamo. Provjerit ćemo da li radi. Ajmo recimo 5. mjesec, maj, 31. Ajmo 6. mjesec, 30. Ajmo mjesec 2. februar, 28. Sada ćemo uraditi na drugi malo kraći način, znači da ne provjerimo za 31 dan prvo, nego da prvo provjerimo za 30 i za 28, a ovo da nam bude u else, da ne bismo to kucali. Znači, ajde ovako ćemo se ponovo otkucati. Ako je mjesec četvrti, ili šesti, ili 9. ili 11. Oni znači imaju 30 dana. Ako je mjesec drugi, on ima 28 dana i u svim ostalim slučajevima broj dana je 31. I ostaje nam da opet odštampamo. Ajmo da provjerimo ovu verziju. Ajmo da vidimo neki sa 31 dan. 12. Broj dana je 31. Ajmo drugi mjesec. Broj dana je 28. Ajmo septembar. Trebalo bi 30. 30.